Na blagdan Nevine dječice, dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić posjetio je štićenike i djelatnike Centra za radnu terapiju Osipovac u Mandaljeni i Dom za djecu i mlađe punoljetne osobe Maslina. Kome ću poći na taj blagdan ako ne onima koji su najneviniji među nama, da bih s njima sudjelovao u radosti tog blagdana, naravno sve to povezano i s radošću Božića. Uzinić je istaknuo kako ovo ujedno vrijeme kada bi se trebalo potaknuti druge da promisle o svom odnosu prema djeci. Kako ne bismo bili oni koji nasljeduju Heroda, nego bismo bili oni koji nasljeduju Josipa, Mariju i druge koji prihvaćaju djecu, koji djeci pomažu, stavljaju im se na raspolaganje, a ne rade druge stvari jer djeca smetaju. Za štićenike doma Maslina i ovaj Božić protekao u miru i veselju. Bio je zajednički svečani obje zajedno sa osobljem koje je tog dana rodilo. Tako i ostalo tradicionalno kao svake godine došao čestita moje dječice i zaposlenicima, oni koji su dežurni bili. U darovima i slavlju najviše su uživali najmlađi. Dobio sam poklon. A što si to dobio? Što te najviše obradovalo? Loptu. Loptu. I avion na daljinski. Super. I što ste radili? Što malo mi opiši kako je izgledao taj dan? Pa, spavala sam jako dugo i onda sam propustila pola dana. A što se tiče poklona? Dobila veliku kemijsku. Stojanović se nada kako će se dolazak biskupa nastaviti i narednih godina. Želim se našem dragom biskupu zahvaliti u ime sve djece, zaposlenika i svoje osobno ime, što on uvijek svojom toplinom lijepo riješu i samo i svojim dobrim djelima nam svaki Božić, i ne samo od Božić, nego tijekom cijele godine, čini da našoj djeci bude što bolji život i u našem domu. Trenutno u domu ima 27 štićenika, njih 20 je stalnih, dok ih je 7 na poludnevnom boravku. Pripreme za doček nove godine već su počele. Čekao se tradicionalno, on će uvečer od 10, znači bit će im krosna večera, spečenje, nagrade za tombulu, tako da će lijepo kao i svake godine, bit će DJ igre, tako da će kao i svake godine lijepo dočekati 2016.